Pozdrav svima! Danas vas vodimo kroz našu radionicu sa petog kata. A emisiju ćemo zaključiti pomoćinom sunca i akcijom za bolji Zagreb. Pa krenimo! Posljednjih desetak dana na našoj televiziji gostuje profesor s američkog sveučilišta Charlie G. Osim što radi kao predavač u području tradicionalnih platformi za emitiranje, ima i 20-godišnje iskustvo u novinarstvu. Kao slobodni novinar radio je za MSNBC, CBS, Fox i mnoge druge, a u ova će dva tjedna naučiti studente novinarstva kako ispričati priču koristeći više platformi istovremeno. We are standing here in front of the College of Political Sciences to do a workshop with Professor Charlie G from the University of Duquesne. We are learning how to do a stand-up. Jeste li se ikada zapitali kako se obrazuju budući novinari na američkim sveučilištima? Studenti novinarstva Fakulteta političke znanosti dobili su fenomenalnu priliku sudjelovati na multi-platform storytelling radionici. Cilj je pripremiti ih za budući izazove profesije i rad na različitim novinarskim platformama. Projekt vodi Charlie G, profesor novinarstva i multimedije za SAD. I want the students to think not just from a certain platform, a platform being radio, television, press. I want them to think the web. I want them to think that they can do content for not just one platform, for the other. And that other platform being for web. Jedan od aspekata radionice je svladavanje snimanja priloga pomoću iPhone-a. S obzirom na prirodu interneta kao medija, studenti uče kako sadržaj brzo i jednostavno stvoriti i prenijeti do gledatelja. I want the students to be familiar with all the different tools. And the tools being either a video camera, a DSLR, which is a like you would normally shoot still photographs with, but it also has video capability, and phones. Since you're kind of live with the video, as opposed to a picture, you know, it's a little bit easier to manipulate. And this is a very new. I mean, people, you could use the selfie stick for obviously self stand-ups, or as a monopod. It's not very tall monopod, but yeah, for stability wise. Yeah. A naučili smo snimati sa iPhone-om, što je do sada bilo nezamislivo u Republici Hrvatskoj. Poznici radionice svoje vještine testiraju u stvarnom svijetu. Suočeni su s različitim nasumičnim situacijama i problemima koje rješavaju primjenjujući stečeno znanje. Svaki dan samostalno izlaze na teren i pronalaze priče, oblikujući svoju percepciju modernog novinarstva. Evo snimamo o kulturi ispijanja kave u Hrvatskoj. Četvero nas je u timu i nadamo se da će prilog ispast dobro. Studenti iz radionice izlaze sa novim znanjima. Stečenim praktičnim radom spremni su očiti se s izazovima novinarstva, profesije koja se stalno mijenja. Jedno je sigurno, poznanici više nikad neće iPhone gledati na isti način. Radionica je super, Charlie je super, naučili smo mnogo interesantnih stvari. Naučili smo montirati, nismo znali do sada i čak mogu reći da montiram poprilično dobro. I drago mi je što je šao Charlie da možemo naučiti mnoge interesantne stvari. Studenti su se odmah uhvatili posla i krenuli sa snimanjem jednominutnih kratkih priča o Hrvatskoj i Zagrebu. Mi vam donosimo dvije od njih. Two students, one mission, to survive away from home cooking. Baš sam gladna. Jo, ja isto. Ne znam šta bi uopće jeli tu sad. Može se nešto njihovo. Nešto kontinentalno. Da. Možda bi mogli pitati nekoga ovdje. Prijateljica i ja smo veoma gladne i odlučili smo te zamoliti ako bi nam mogao preporučiti neko kontinentalno jelo. Pa ako ćete nešto naše kontinentalno, imate jedno blizu mjesto za štrukle. There are many ways for a student to eat cheap and delicious in Zagreb. One of them is štrukle, a popular local dish. They are served hot and can be sweet or salty. We tried both. Okay, awesome štrukle. To vam je tradicionalno jelo Hrvatskog Zagorja i Zagreba. Radi vam se od valjenog tijesta, od kraljevog sira, kiselog vršnja i sad to možete još dodavati, svašta. Minutes later, the plates are empty. It is a fill-in dish for only 25 kuna. Our local guy was right. Štrukle are certainly recommended.
Morning, noon or afternoon, any time is coffee time. Students, businessmen, young moms and elderly, they all care about their daily routine. To mislim da predstavlja ritual, zato jer čim izađe malo ljepše vrijeme koje sada, ljudi su odmah vani. A ne znam, možda smo mi takav narod da ćemo prije izdvojiti za kavu da sa društvom odemo popit, razgovaramo, nego za neke druge stvari. That's probably why bartenders make. Oko 300-400 kava. Toplih napitaka, znači čajevi, topla čokolada, najviše kave. To enrich coffee experience, bartenders attend courses to master the art of drawing with foam. Više sam na tečaj pri 2 godine, ali to nema veze sa praksom, jer trebalo mi sigurno na pola godine za aparatom da se usavršim, da mi svaka kava bude jednaka. This kind of art is one of the reasons why people in Croatia can survive without coffee for more than 5 minutes. Dan Narcisa u Hrvatskoj se obilježava od 1997. Datum se kroz godine mijenjao, ali je poruka ostala ista – povećati svijest o raku dojke. Akcija održana i ove godine, cijeli događaj popratio profesor G i na taj način je pokazao studentima kako napraviti izvještaj. Thoughts of spring are on the minds of many, but one thought Croatian women may overlook is their health. Dan Narcisa, or the Day of Narcissus, is an event to raise money and awareness for breast cancer prevention. Event organizers hope the flowers will remind women to get their mammograms. Only half of Croatian women are proactive about breast checkups. Eva Lambatorlanbach says about 2,500 women are diagnosed with breast cancer every year. Today here we have a mobile mammograph in which a woman of Zagreb can make a prevention mammograph exam. Every year in Croatia dies about 1,000 women of breast cancer. And so we try to make that number lower. Women are not the only ones affected. About 30 men a year get breast cancer. Breast cancer is the fifth leading cause of death in Croatia. Money from the sale of flowers will go to purchase equipment to reduce treatment time. President Kolinda Grabar-Kitarovic of Croatia encourages women to get exams. The flowers represent hope, new beginnings, and the beauty of life for women's future. In the Zagreb City Center, I'm Charlie G reporting. Da ne biste rekli kako pričamo samo o našem fakultetu, donosimo vam jednu gradsku temu. Zagreb za mene projekt je koji će kroz javne natječaje tražiti rješenja za poboljšanje kvalitete javnih prostora. Na Trešnjevačkom trgu prikupljale su se ideje od građana, a više o svemu znaju naši studenti 2. godine. Griješite ako mislite da vaše ideje za poboljšanje javnog prostora nitko ne želi čuti. Udruga Akupunktura grada pomaže gradu Zagrebu u realizaciji projekta Zagreb za mene. Tijekom ožujka na 5 različitih lokacija ispituju mišljenje građana o lokacijama koje bi oni osobno htjeli promijeniti. Projekt Zagreb za mene želi revitalizirati 17 javnih prostora na području cijeloga grada. Projekt je pokrenut od Društva arhitekata Zagreb u suradnji s gradom i Arhitektonskim fakultetom Sveučilišta u Zagrebu. Dobili smo sredstva europskih fondova za jedan 2-godišnji projekt i proveli smo 5 radionica po gradovima u regiji. Sada je taj projekt se uključio u jednu veću priču. To je projekt Zagreb za mene. Mi tražimo neke konkretne lokacije, a građane muče vrlo konkretni problemi koji su iz njihovog vlastitog života, a i onog što su sreću sami u gradu. Zaputili smo se na Trešnjevački trg, gdje su građani na štandu Akupunkture grada mogli iznijeti svoje prijedloge. Preuredio bi prazni prostor između jednog i drugog mosta uz Savu. Ogroman prazni prostor koji godinama nije osmišljen. Velika šteta što se to ne osmišljava. Veliki je zahvat, slažem se, ali barem jedno treba početi. U udruzi su zadovoljni odazivom građana i njihovom zainteresiranošću za ovu akciju. Ja sam s time jako u stvari oduševljena i jedva čekam da se nešto pokrene i radi na tom pitanju, jer ja sam rođena Zagrepčanka
i volim da nam grad Zagreb bude ljepši. Građani su iznijeli još konkretnih prijedloga kao što su Cibonin prolaz, okretište Savski most i rasvjeta u Križanićevoj ulici, a problem su i prostori oko javnih ustanova. Oko škole, evo baš tu druga ekonomska, ima kod škole jedan park, mislim koji je znači u sklopu škole, ali je skroz zapušten i baš je neuredan. Upravo ovakav prizor vrlo često viđamo oko zagrebačkih škola. Pokaže li se ovaj model uspješnim, a smatramo da ima sasvim dobre šanse, mogao bi se trajno ugraditi u gradske politike. Ne čekajte 5 do 12, vrijeme je da se čuje i vaš glas. Prošlog tjedna jedan od najpraćenijih događaja bila je pomrčina sunca. Nadam se da niste gledali u sunce bez odgovarajuće opreme. Već da ste posjetili planetari Tehničkog muzeja u kojem je bilo organizirano promatranje pod vodstvom Ante Radonića. Jeste li ikada razmišljali o odmoru u svemir? Vaša razmišljanja uskoro bi mogla postati stvarnost. NASA je već objavila natječaj, natječaj je već prošao i dvije tvrtke, SpaceX i Boeing, dobile su u tom natječaju ugovor sa agencijom NASA da razvijaju kapsulu za prijevoz astronauta, tako da možemo očekivati da će od 2017. godine ove dvije tvrtke prevoziti astronaute. Međutim, svemir će još neko vrijeme ostati destinacija za odabranu klijentelu. Letovi u orbitu oko Zemlje će i dalje biti skupi, što znači da budući turisti koji će ići u orbitu oko Zemlje plaćat će svakako svote od više desetaka milijuna američkih dolara. Međutim, tvrtka Virgin Galactic, koja razvija letjelicu Spaceship 2, ona bi mogla za možda otprilike dvije godine početi sa prijevozom ljudi u svrhu turističkih letova, ali samo u suborbitalne letove. Uskoro će u svemir poletjeti i prva profesionalna pjevačica. Postoji američka tvrtka, privatna, turistička, koja prodaje mjesta za let na ruskom brodu Sajuz i upravo ove godine treba u Sajuzu u mjesecu rujnu ove godine treba poletjeti i poznata američka profesionalna pjevačica Sara Brightman. Sve one koji nisu u mogućnosti priuštiti si put u svemir, pred Tehničkim muzejem organizirano je skupno promatranje pomrčine sunca. I to bi bilo sve od nas. Pratite nas na društvenim mrežama. Lajkajte nas, komentirajte nas, podijelite s nama vaše dojmove i živi, zdravi, veseli bili. Bog!